Tema današnjeg dana, obitelj. Prethodno sam govorio o životnim izborima, odnosno o onom području našeg života koje određujemo kao najveći izazov kada stvaramo svoj otisak. 7 je takvih mogućnosti. Obitelj, društveni život, ljubav, zdravlje, duhovnost, financije i karijera. Ja sam kao svoj izbor odabrao obitelj. To znači da sam u stanju srediti vašu obiteljsku situaciju u jednoj seansi, ali sam proveo 60 i više života pokušavajući dokučiti svoj. Bio sam toliko zauzet da sam pokušavao ugurati čudnu, zanimljivu, kompliciranu skupinu ljudi s kojima sam u rodu, u svoj imigrirani kalup, da se tako izrazim, normalni, da time zamalo da nisam zanemario sve što znam i o životu i o činjenici da i u dobru i u zlu obitelj čine ljudi. Ali radim na tome, bar učim da se ono što znam doista odnosi i na osobe u mojoj obitelji, bez obzira na to što izgledamo tako smiješni dok mašemo prolaznicima slično odjeveni i poredani iza bijele vrtne ograde. A znam da je svaki član obitelji, u tu uključujem i svoju, napisao svoj otisak prije nego što je došao ovamo. Mi smo odlučili biti u rodu, budući da su naši otisci detaljne karte onoga što smo došli ovamo naučiti. Svaki odnos unutar obitelji zasigurno nosi sa sobom bogatstvo učenja i izazova koje treba svladati, inače ih ne bismo bili izabrali. Ako ništa drugo, možda nećemo uvijek cijeniti učenja ili osobe koje smo izabrali da od njih učimo. Ali takvu priliku možemo bar iskoristiti na najbolji mogući način i biti zahvalni na lekcijama, pa makar samo zbog toga što ako ovaj put obavimo kako treba, nećemo se morati vraćati da to ponavljamo. Članovi obitelji imaju pravo očekivati osnovnu pristojnost jedni od drugih, ali kao i u svim odnosima, povjerenje i poštovanje moraju se zaslužiti, njegovati i održavati. Genska veza ne znači da ste iznimka koja potvrđuje pravilo ili da je sve dopušteno. Čak ne znači da se morate voljeti ili biti povezani. Zapravo, to je primjer područja u kojem sam jednostavno zaboravio sve što znam. Zanemario sam činjenicu da se svaki od mojih članova obitelji rodio s vlastitim otiskom i onime što mora naučiti, te sam zamislio svoju verziju idealnog odnosa između dva najbliža rođaka, nerazdvojnih prijatelja, vječito zagrljeni, spremni da jedan drugom pomognu kad god zatreba i jedan drugom najveći izvor su utjehe. S vremenom im je postalo jasno, zapravo svima, osim meni, da se i ne mole baš tako jako. Jedino što imaju zajedničko je sam ja i ostala moja rodbina. Ista mjesta na kojima su proveli djetinjstvo je slična visina, osim toga imaju društvene ciljeve, drugačije interese, drukčije temperamente, drukčije osobnosti, ali zbog svojih potreba, očekivanja i maštanja, ja sam ih uporno pokušavao držati zajedno i čvrsto sam odlučio da će biti ludi jedan za drugim, pa makar me to stajalo života. I moglo je tako biti. Ako se može umrijeti od čupanja kose iz očaja, da me nisu svaki za sebe pozivali na stranu i nježno mi objasnili da su se sreli na tulumu i da nisu znali kako su jednostavno najbliži rođaci. Ne bi imali dovoljno zajedničkih interesa da provedu 5 minuta zajedno. Što više, većina njih su mirno prihvatili takvo stanje. Ja zbog toga nisam mogao spavati. Kad sam doživio prvu kliničku smrt, poslije operacije, znao sam, dok sam bio u tunelu i na putu prema Božjoj svjetlosti,
da će obojica mojih najbližih rođaka preboljeti moju smrt i da će biti dobro. Uopće me nije bilo briga hoće li to učiniti odvojeno ili zajedno. Naš vječni duh doista sve lijepo razumije. Ono što nam uvijek stoji na putu jest naš nesavršeni, umišljeni, tvrdoglavi i sebični svjesni um. Život u mojoj obitelji mnogo je mirniji od kad sam napuko naučila da su moji najbliži dvije zasebne osobe koje imaju pravo na svoje vrste odnosa. Moj odnos s njima razlikuje se kao što se njih dvije razlikuju i obje ih volim najviše na svijetu. Kao otac očekujem od njih da paze kako se ponašaju, da budu pristojne i da vode miran suživot, ili da se drže podalje jedna od drugoga ako im to ne ide. Ali kao njihov otac ili suprug, moj je duh obećao njihovu duhu isto toliko poštovanja, strpljenja, razumijevanja i potpore njihovu otisku koji su stvorili koliko od njih očekujem za svoj. Naposljetku ni u mom otisku nema ništa manje pogrešaka nego u njihovu. Uz pridodane komplikacije u obitelji, kao i sve s čime se susrećemo, mi ne stižemo samo s vlastitim otiskom, pomiješani s nekoliko genskih obilježja, predaka s obje strane obitelji, nego i za sklopom jedinstvenih doživljaja i odnosa iz prošlih života. Ako ste ikada dobro pogledali osobu s kojom ste u bliskom rodu, uključujući vlastitu djecu ili roditelje, i zapitali se kako dvije osobe iste krvi mogu imati tako malo zajedničkog, eto vam odgovora. Vaš je duh bio ovdje već mnogo puta i u svakom je životu imao svoj otisak, svoje bitke, svoje učenja. Kad tako sagledate stvari, kakvi su izgledi da ćete imati nešto zajedničko sa svakom osobom s kojom ste igrom slučaju u rodu u ovom životu. Genetika igra važnu ulogu kod stvaranja naše osobnosti, ali to nije posljedica niza slučajnih hirova u banci gena, već naših otisaka. Birajući svoje roditelje dok stvaramo otisak, biramo genske čimbenike koji će poslužiti kao temelj za ciljeve koje smo sebi zadali prije nego što smo došli ovamo. Bez obzira na to što osjećate prema fizičkim, mentalnim, emocionalnim i fizičkim osobnostima, osobinama koje ste naslijedili od obje strane obitelji, to možete sebi zahvaliti ili sebe okriviti. U jednom i drugom slučaju zapamtite da ste vi tako odabrali s razlogom. Lako je moguće da postoje vama bliske duše u vašoj obitelji, duše koje ste poznavali u drugim životima i s kojima ste imali i dobre i loše odnose. Što se tiče ostalih članova obitelji, s njima se vjerovatno susrećete prvi put. Time vaš sadašnji odnos nije ništa manje ili više važan. Možda će to samo razjasniti dinamiku koju godinama pokušavate shvatiti. Da ste bliski i telepatski povezani s nekima, a s drugima niste. Da postoji nelagoda ili nedostatak povjerenja ili otvoreni bijes kojem ne možete ući u trag ili ga razriješiti. Da zajednički udišete svjež zrak i da među vama nema tereta. Da je s nekim rođakom naglašen dubok osjećaj sigurnosti, udobnosti i prisutnosti. Da postoji čudan nedostatak povezanosti između vas dvoje, makoliko se trudili kao da se od vas očekuje da imate duboku vezu sa strancem koji vam možda i sliči. Varijacija ima mnogo, ali razlozi koji stoje iza njih jednostavno su i logični. Odnosi iz prošlih života i nepostajanje tih odnosa prisutni su u svakoj obitelji. U ovoj ćete priči naći, čuti bezbroj primjera odnosa mojih klijenata u prošlim životima s članovima obitelji, ali i primjera iz moje obitelji. No evo jedno koji svi znaju i koji će imati sve više smisla što ćete više razmišljati o njemu. Dobio sam informaciju i provjerio sam je preko
svog duhovnog vodiča, u jednom od svojih prošlih života bili su brat i sestra. No to ne znači da je njihov trenutačni odnos incest. Moja kćer i ja u prošlom životu bili smo isto otac i kćer. Moja supruga i ja, što je rijetkost, supruga i suprug. Znači, mi smo povezani u svim prošlim životima, rađamo se tako što je ona moja supruga, ja njezin suprug. Moje dijete iz današnjeg života je bilo dijete iz prošlih života. To je rijetkost, ali dogodilo se. Čak i kad se određeni odnosi ponavljaju, oni samo signaliziraju priliku za učenje, razvoj i napredak. Moj jedan klijent osjećao se bespomoćnim i ulovljenim u braku u kojem je, kako je sam priznao, ostao iz osjećaja krivnje, a ne iz ljubavi. Bio je nesretan i vjerovao je da je njegova supruga nesretna. Ali kad god bi pomislio da je ostavi, što je bilo često, preplavio ga je takav neobjašnjiv osjećaj krivnje da nije mogao zamisliti daljnji život ako to ipak učini. Nisam trebao upotrijebiti svoj dar vidovitosti da bih mu objasnio kako odnos koji se zasniva isključivo na krivnji nije zdrav i vrijedan da se održi. Ali vidovitost mi je bila potrebna da otkrijem kako su on i njegova žena bili u braku u prijašnjem životu i kada se žena razboljena od neizlječive bolesti, umjesto da ostane uz nju do kraja života, on ju je ostavio i otišao drugoj. Otkrivanjem pravog uzroka krivnje, oslobodio sam ga toga. Kada sam ga ponovo sreo, poslije 2 godine, rekao mi je sav zanesen da se ženi ženom koju doista voli i da mu je bivša žena u drugom sretnom braku. Posve je normalno imati emocionalne reakcije na vezu iz prijašnjih života ili na njezino nepostojanje. Bez obzira na to o čemu se radilo, ova će vam informacija dobro doći u razumijevanju dinamike u vlastitoj obitelji i u postizanju mira, umjesto da je upotrijebite kao novu izliku za svađe i zamjerke. Vjerujem li u to da se kad zagusti obitelj mora držati zajedno? Svakako. Nisam htio ništa imati sa svojom majkom iz opravdanih razloga. Ali ne bih je nikada bio ostavio bez sveg onog što joj je bilo potrebno da se osjeća udobno i zbrinuto. Jednako bi tako i moji članovi obitelji bili na pomoći mojoj majci da nije zaslužila da se odijelimo od nje. Napokon, poštovanje obiteljske veze dio je naše biti, dio izazova koji nas je nadahnuo da se odlučimo roditi u određenoj skupini ljudi. Isti je slučaj u obiteljima posvojenom djecom, kao i u biološko povezanim obiteljima. Ako ste zapisali u svoj otisak da ćete se roditi nekome tko će vam onda dati nekom drugomu, onda ste to učinili s razlogom koji je važan za razvoj vašeg duha. Moramo prestati upotrebljavati izraz prava obitelj. Da bismo opisali gensku vezu, to onda implicira da posvojena obitelj nije prava. U većini slučajeva to nije točno i nije pošteno. Ali napravio bih razliku između poštovanja obiteljske veze i zbunjujuće ideje dugovanja. Ideja, mi smo obitelj, pa si ti meni dužan, prečesto se koristi u zamjenu za, ako želim, mogu postupati s tobom gore nego s potpunim strancem i ti mi moraš oprostiti jer smo u rodu. Glupo, zar ne? Ali svima nam se to dogodilo. Jako smo se posvađali s roditeljem, bračnim, drugom, bratom ili sestrom, na parkiralištu ispred trgovine, gdje god, izgovorili smo pogrdne riječi, a odmah nakon toga bili smo iznimno pristojni s prodavačicom ili prodavačem, dok nam je vagala stvari, jer ni u snu ne bismo htjeli uvrijediti nekoga koga nismo nikada prije vidjeli. Žao mi je, ali to je idiotsko ponašanje.
Ne mislim da bismo trebali biti iznimno pristojni jedni s drugima, a onda navaliti na prodavačicu. Želim reći ovo, zar nije logično ostaviti najbolje ponašanje, a ne najgore, za ljude koje ste osobno odabrali da u ovom vašem životu igraju važnu ulogu zvanu obitelj.